Gospođo predsjedavajuća, izbori su 6. prosinca u Venecueliju donijeli novu nadu. Novo ozračje koje, nadamo se svi zajedno, će donijeti više sreće tom napaćenom narodu i više mogućnosti da fantastične resurse koje Venecuela ima koristi za dobrobit svih u Venecueli, a ne samo za multinacionalne kompanije i pojedince. Ono što želim naglasiti je danas da je Venecuela pred odabirom. Ili dijalog, ili kaos. Ili pomirenje, ili nasilje. Tko odabere krivu stranu, bit će odgovoran za ono što će se dešavati u Venecueli. Pozivam pobjednike na izbore da budu strpljivi, da odaberu dijalog i pomirenje, a isto to pozivam i predsjednika Maduru ako zaista želi dobro svome narodu i svojoj državi.